po šesim, koje već godinama nema struje, vode ni kanalizacije. Kuće su zbog toga većinom prazne, a rijetki koji tamo stanuju žive robinzonskim životom. Nije se ovakvom životu nadao Britanac koji je prije 10 godina u Hrvatskoj pronašao dom. Ja vam 72 godina. Ja čekam i pitam 10 godina za struja. A da tako ne bi bilo i sa vodom, sam si je iskopao kanal, platio priključak vodovodu i iskopao septičku jamu. A struja je. Ovo je Belvedere, hotel Belvedere. Ma struja. Tamo je novo kuće što radili majo struja. A ja nemam. To je 100 metra tu, 100 metra tamo. Građevinske dozvole imaju, komunalni doprinos su platili, ali naselje je više prazno nego puno jer rijetki mogu živjeti u pećinskim uvjetima. Nosim u kanistrima malo vode, ako mi šta treba da si popravim, napravim i to je to. A struju prosim tamo gori po selu da mi da. Kuća mu je sada veliki teret. Novce sam uložio sve, ali ne mogu sad ništa niti da se uselim, ni da prodam, niti ništa drugo. Općine su mi rekli prije 2 godine, da će biti gotovo ovu godinu i sad se opet lažu. Općina je potpisala ugovor sa investitorima koji su u naselju izgradili apartmane. Njime su se obvezali izgraditi infrastrukturu, no općina mora urediti preče stvari. Bilo je možda upitan prioritet izgradnje jednog takvog dijela, budući da ostatak naselja Medulin i centralni dijelovi nemaju razriješene pitanja, znači kvalitetne opskrbe vodom i strujom. Do idućeg biljeta, kažu iz općine, trebalo biti i struje i vode. Živi bili pa vidjeli.